Dodajem šta imam trenutno od friškog začinskog bilja, ali to kasnije ide. Nakon što sam stavila i cukini, sad ću da stavim osušen timijan iz bašte. Znači prvo idem sa suhim, pa onda sa mokrim sastojcima. Ili prvo sa mokrim, pa onda sa suhim, svejedno, kako kad se osjećam da mi je bolje. Ja to sve osjećajno. Osjećaj me nijedan put nije prevario da nešto loše napravim, osim ako sam ja neraspoložena i nisam predata ovome što radim, ne mogu da se fokusiram na to i da osjetim, onda to ispadne naopako. Ovo ću vam promiješati. Ovo je obično bijelo brašno, organsko. Ponaša, pa ćemo dodavati još, znači dali smo 1,5 i još pola, znači 2 šolje mlijeka. Vi možete bilo koje mlijeko staviti. Kvalitetno maslinovo ulje iz naše divne Hrvatske sa otoka Krka, pola šolje. Izgleda da nam brašno neće više trebati, nego će nam trebati još malo mlijeka. Sad su to 2 pune kontrate šolje, koje god veličine. Ako koristite uvijek istu šolju za brašno i ulje i mlijeko, onda je svejedno koja je veličina. To što se tiče konsistencije, perfektno, odlično, onako kako želim. Šišamo pršuće. Da li je slano? Nije slano. Stavit ću još malo ovog. Mogu dodati malo i soja suse, to će ekstremno ukusno da bude, jer ona sve učini još ukusnijim nego sama sol. Evo malčice, nećemo puno, da ne presolim, opet je bolje da je manje slano nego preslano.
Mnogo ukusno.